Ovo troje mladih, uspešnih učenika Čačanske gimnazije na prvi pogled ne odvajaju se od svojih vršnjaka. Ipak imali su sreću da još u osnovnoj školi budu okupljeni u družinu sa kojom su naučili mnogo korisnih stvari koje nisu bile predviđene redovnom nastavom, u kojoj su muke odrastanja bile mnogo manje, u kojoj su imali prilike da se iskažu i postanu svesni svojih potencijala i mogućnosti. Ta uspešna grupa mladih bila je novinarska sekcija. Mi smo na novinarskoj sekciji stekli prva znanja vezana za komunikaciju, saradnju i za javni nastup i radili smo po grupama, timski, zajedno smo rešavali neke probleme, učili pisanje maila i evo sada ja moram da kažem, verujem da i mojim drugarima sa sekcije kao i meni nije problem javni nastup niti pred kamerama, dakle nemam tremu većinom kada izađem negde. Također moram da kažem da nismo govorili samo o novinarstvu, već smo stekli neka opšta znanja koja će nam u budućnosti, ja sam sigurna, biti potrebna čime god da se budemo bavili. Mogu reći da ovo stečeno iskustvo, s obzirom da sam bio član novinarske sekcije veoma dugo, znači 4 godine u osnovnoj školi i učestvovao sam u javnim časovima naredne 3 godine, tako da veoma mi je drago što sam imao priliku da ispratim neke nove generacije učenika koje su učestvovali u novinarskoj sekciji u našoj osnovnoj školi i da vidim taj napredak uopšte u načinu rada, a lično meni ovo iskustvo znači, ja jesam prirodni smer u gimnaziji, ali svojstvo javnog nastupa i uopšte ta trema, odgovaranje i bilo šta što ima veze sa tim interakcijom između ljudi, prilično mi je pomoglo i mogu da kažem da sam veoma zadovoljan i da nikad neću zažaliti što sam bio član novinarske sekcije. Da li imate treme, da li si mnogo sigurnija sada i da li je tvoje samopouzdanje mnogo veće nego što je bilo kada se to bilo u osnovnoj školi? Naravno da je veće samopouzdanje i nema treme jer nas je novinarska sekcija baš i tome učila, tim javnim nastupima. Kad izađete pred publiku, naravno ima uvek malo treme, ali već 3 godine u Domu kultura na tim javnim časovima stvarno nije bilo, nema potrebe za tremom. Učestvovali ste i u kreiranju časopisa Nova iskra. Koliko ste učestvovali? Naravno, profesori su tu bili glavni i određivali šta će biti objavljeno. Da li ste pisali tekstove? Da li ste učestvovali u tim radionicama pa je to kasnije kroz sliku i kroz tekst bilo objavljeno? Naravno, svaku radionicu smo ispratili i svako od nas je pisao neki tekst vezano za neki događaj u školi, van školske aktivnosti. Čak i za javni čas smo mi pisali i scenarije i šta ćemo raditi, koji će sve nastupi biti, šta će se govoriti, o čemu i sa kim ćemo naravno pričati. Koliko za decu znači ovaj vid van nastavnih aktivnosti, nesumnjivo je. I dok se većina vršnjaka spremala da uživa u predstojećem vikendu, članovi novinarske sekcije su nestrpljivo i sa puno entuzijazma svakog petka bili okupljeni oko jedne zajedničke ljubavi i strasti. Javni čas u Domu kulture svojevrsni je ispit znanja i zrelosti. Čas je zaista protekao tako da možemo da kažemo da je on dokaz ne samo rada ove van nastavne aktivnosti, ove sekcije i koleginice koja tu sekciju vodi, nego je on zaista pokazao da je to škola koja razmišlja o profesionalnoj orijentaciji učenika, o boljoj saradnji sa lokalnom zajednicom, o marketingu škole i bez obzira što je reč o najvećoj školi u Morovičkom okrugu, koja dakle ne mora da izlazi na tržište zbog broja dece koji je u opadanju, pokazalo se da je reč o školi koja izuzetno dobro prati sve reformske tokove. Ovaj čas je pokazao koliko deca vole da se predstave javnosti i koliko je zapravo ovo podsticajno. Potpuno smo sigurni da će u njihovoj školi, bez obzira što je reč o uspešnoj sekciji, sljedeće godine biti i više učenika zainteresovanih za ovu ili neku drugu van nastavnu aktivnost, a standardi kvaliteta rada obrazovno-vaspitnih ustanova upravo i mere uključenost učenika u takve oblike rada, ukoliko se one iz godine u godinu povećava, jasan je znak da škola pruža različitu podršku učenicima u njihovom napredovanju i razvoju. Ja mislim da je ovo stvar koja je urađena sjajno i sva deca bi trebala što više da se uključuju u sve van nastavne aktivnosti. Lično smatram da je sada došlo neko vrijeme da deca dosta svog slobodnog vremena provode nekvalitetno, pored računara, za Facebookom. Sada deca, to su neke nove generacije koje su krenuli po meni nekim putem koji ne bi trebali da idu. Časopis Nova iskra osnovne škole Tanasko Rajić kruna je dugogodišnjeg rada sa decom i u svojim izdanjima je okupljao samo najbolje. Tokom godine deca su kroz tekstove i aktivnosti pokazivala svoje znanje, a sve je to pretočeno u časopis koji je ovenčan brojnim priznanjima. Regionalni centar je ustanova koja se bavi profesionalnim razvojem, naravno organizacijom seminara, stručnih skupova, kako akreditovanih, tako naravno i neakreditovanih aktivnosti. Sve ono što nastavnici rade tokom godine u školama, mi smo tu da to prepoznamo i naravno da pomognemo u samoj realizaciji. Tako je i na inicijativu školske uprave, tačnije savjetnice Danijele Kovačević-Mikić, je i pokrenut sajam školskog izdavaštva i naravno regionalni centar je već, prošle godine, ove godine bi bio četvrti po redu, je negde suorganizator, odnosno ustanova koja pomaže što se tiče dodeljivanja nagrada, sponzori, gde nalazimo načina mogućnosti da najbolje časopise, znači sve ono što tokom godine u školama se izda i nagradimo. Tako je 2014. godine Nova iskra, ja mislim to je časopis osnovne škole Tanasko Rajić, jedna od, glavnih profesorki koja je zadužena za to i, kojoj dugujemo veliku zahvalnost za tako kvalitetan časopis je profesorka Nataša Turuntaš. I iste te godine, znači 2014. je dobijena i republička nagrada filozofskog fakulteta, odnosno društva za srpski jezik i književnost, znači na jednom republičkom nivou, što je i dokaz da zaista sajam izdavaštva je odabrao one najbolje. Samopouzdanje, manje treme na javnom nastupu, socijalizacija, proširivanje znanja i na kraju novi kontakti i druženje sa vršnjacima samo su neke od prednosti ovakvog vida van nastavnih aktivnosti. Mladi uzrasta viših razreda osnovne škole, srednje škole, to je neki period gde traje neko intenzivno odrastanje, sazrevanje, to je period kad u stvari formiraju ličnost i formiraju neki svoj identitet. Kao psiholog sve češće radim sa mladima koji imaju problema recimo sa koncentracijom. Generalno im je problem da se zadrže duže na nekoj aktivnosti ili na određenom sadržaju. Vrlo često lako odustaju, postaje im dosadno, neinteresantno i prosto nisu spremni da ulože dodatni napor. Ako sad pogledamo novinarsku sekciju profesorke Turuntaš gde oko 60 učenika svakog petka dobrovoljno izdvoji svojih sat i po vremena, svog nekog slobodnog vremena da dođu na sekciju, zaista se postavlja pitanje šta je to što njih motiviše da recimo ulože neki napor, odnosno da provedu vreme u nekom radu, za razliku od većine vršnjaka koji tad započinju vikend. Ako pogledamo sa, recimo, ove obrazovne strane, šta je karakteristično za takvu novinarsku sekciju? To je da njeni članovi, kako ja kažem, mogu odmah da vide rezultat svojih rukodela, ajde tako da kažemo. Ono što je karakteristično za mlade danas, da je njima prosto potrebno da bude jasno zašto nešto treba da uče, da im bude jasno zašto treba da ulože napor, da puno teorije savladavaju i to još neki napor za neku teoriju za koju im u obrazovnom sistemu kažu to će ti biti bitno kad budeš jednog dana radio to i to, prosto nešto odloženo. U novinarskoj sekciji oni već tokom godine mogu da konkretno vide kroz časopis koji izrađuju upravo gde su utrošili vreme, zašto su nešto teorijski učili, zašto su pre toga morali da vežbaju te novinarske forme i slično, već se u časopisu koji izrade vidi to korisno utrošeno vreme. Takođe, one veštine javnog nastupa, veštine prezentovanja sadržaja, isto tokom godine mogu da vide da li su naučili i kako su savladali. Također, oni su sve vreme u onom vaspitnom smislu deo jedne vrlo cenjene grupe u kojoj se imaju neki osjećaj sigurnosti. Evo, kroz primer, radeći neki zadatak u okviru novinarske sekcije, imaju mogućnost da razgovaraju, recimo da intervjujušu ljude ili na bilo koji način da stupe u kontakt sa nekim ljudima sa kojima bi teško imali priliku, ako ništa zbog svog uzrasta. Naravno da su to sjajne situacije gde se stiče sigurnost, samopouzdanje. Novinarska škola Sedma sila, koja počinje sa radom početkom novembra, prirodan je sled svega ovoga na čemu se radilo i usavršavalo godinama. Iskustvo i znanje u ovoj oblasti sazrelo je i sada je spremno da se proširi na onu decu koja dolaze iz drugih škola. Kao profesor srpskog jezika, sekcija koju već vodim godinama, ono što je meni primarno da naučim decu jeste da nauče neke osnove novinarstva, novinarske forme, da nauče da pišu vest, izveštaj, da naprave reportažu, da urade neko novinarsko istraživanje, ali pored toga ono što jeste akcenat ovakvog načina rada na sekciji jeste da učenici steknu neka znanja i veštine koje mogu da koriste u životu, sutra u radu, ma čime da se budu bavili. Šta je ono što učenici uče na novinarskoj sekciji? To je da razdvoje bitno od nebitnog, da nauče da istraže određenu temu koja im je interesantna, da u svemu tome imaju neke rezultate tog istraživanja i da onda umeju da iniciraju, da pokreću neke akcije samostalno, da ih realizuju do kraja, da umeju da zakažu određeni sastanak, da vode razgovore, da se za te razgovore i sastanke pripremaju. Znači nešto što će im biti potrebno, ma čime da se sutra budu bavili. Također na sekciji rade timski, uče se nekim saradničkim odnosima, da međusobno nalaze neke kompromise, da umeju da komuniciraju, nenasilno naravno, i da onda kao tim najuspešnije, što je moguće uspešnije, urade neki zadatak. Također uče deca ono što je bitno i meni kao profesoru srpskog, a inače u životu, to je da umeju lepo da se izražavaju, kako usmeno, tako i pismeno, da nauče savremeni način komunikacije, da napišu mail, službeno pismo, da razlikuju formalni od neformalnog govora. To je sve ono što zapravo kroz sve te radionice na novinarskoj sekciji najlakše je uče. Zašto novinarska sekcija? Zato što ona pruža mogućnost da se na najrazličitiji način učenici svemu tome, svim tim veštinama koje su neophodne u trećem milenijumu, zapravo oni osposobe da ih steknu i znanja i veštine. Dakle, pored teorijskih znanja dobijaju priliku da ta znanja odmah praktično i primene, dobijaju priliku da razgovaraju sa različitim ljudima iz različitih institucija sa kojima ne bi da se ne bave novinarstvom, također da posećuju određene ustanove u gradu, da sami osmisle šta će da prate, na koji način i kako će određene zadatke da realizuju. Prvenstveno smo prepoznali potrebu da na jedan pravi način se deca nauče o novinarstvu, na jedan pravi način prezentuju ono što znaju, što umeju, da nauče na jedan pravi način, da gledaju televiziju, da slušaju program. Mislim, u ovoj eri, da kažem, kada nas reality show toliko obasipaju sa svih strana, mislimo da mi možemo zajedno da uradimo nešto, da povratimo, da kažem, tu neku kulturu, umetnost i da na pravi način skrenemo deci pažnju kada je vreme da se okrene kanal, da se ne gleda ono što zaista ne bi trebalo da se gleda. I bez obzira na koji se poziv budu odlučili i čime god da se budu bavili u životu, znanje stečeno u jednoj ovakvoj novinarskoj školi sigurno će biti od koristi. Bezbroj je neočekivanih trenutaka u životu. Budite spremni da ga sa osmehom ispratite. Onda je trojka! Onda je trojka!